Osječki HDZ zatražio je danas smjenu predsjednika Gradskog vijeća Osijeka Josipa Vrbošića. HDZ Vrbošiću predbacuje prelazak u HDSSB. Osječki HDZ tvrdi da će Vrbošić HDSSB-u koristiti za prikupljanje lijevih glasača, a optužuju ga da se na transfer odlučio kako bi zaposlio svoju snahu, sina i brata u Osječkom vodovodu. Ne treba zato čuditi što Osijek zbog političkog uhljebljivanja ima najviše cijene komunalnih usluga, ustvrdili su HDZ-ovci, zaključivši da ako je predsjednik županijske skupštine odletio zbog jednoga posredovanja, sada treba odletjeti i Vrbošić. Gospodina Vrbošića pozivam. Podnesite ostavku do 17.2. 19.2. je gradsko vijeće. U suprotnom, vijećnici Hrvatske demokratske zajednice pokrenut će akciju opoziva sa mjesta predsjednika vijeća, a budite uvjereni da će to i druge oporbene stranke u gradskom vijeću prihvatiti. I dopustite na kraju da ponovim, gospodine Vrbošiću, bivša ekscelencijo, podnesite ostavku.